li je udatoj ženi dopušteno da se osami sa čovjekom koji joj uči ruke, jer se radi o liječenju? Osamljivanje muškarca i žene zabranjeno je, makar se radilo o učenju ruke. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao je, neka se muškarac ne usamljuje sa ženom jer je šejtan treći. Izgovor liječenja u ovom slučaju nije validan. Uvijek je moguće prisustvo mahrema ili u najmanju ruku treće osobe. Allah najbolje zna. Allah.